Turizam se i u Slavoniji i Baranji polako, ali sigurno vraća na brojke prije korone, pa se od 2022. puno očekuje. No, očekivanja su jedno, a situacija na terenu gdje lokalna zajednica vodi glavnu riječ nešto drugo. A Baranja i mađarski i hrvatski dio doista imaju što za ponuditi. Prije svega ljude, kao možda i uz vino, baštinu i prirodu, najbolji brend. Upravo stoga je i osmišljen i provodi se projekt manjine kao mostovi između zajednica, gdje smo uključili hrvatsku manjinu u Mađarskoj, hrvatsku samoupravu i mađarsku manjinu u Hrvatskoj, koje na neki način daju nam podršku upravo u povezivanju dviju zajednica i kroz jezičnu podršku, ali i kroz kulturološko razine, znači poznavanje situacije s dvije strane granice. Na projektu i hrvatska i mađarska strana rade na razvijanju zajedničkih turističkih proizvoda, a o tome je više riječi bilo na popratnoj panel diskusiji s mađarskim i hrvatskim turističkim stručnjacima. Ono što mi možemo ponuditi zajedno sa našim mađarskim kolegama je taj nekakav odmak od urbanizacije i malo drugačiji oblik city breaka, a to je da ipak imamo danas ne tako masovan turizam, nego individualan pristup i naravno domaćinstvo, po čemu smo vrlo poznati. Na panel diskusiji sudjelovali su i gosti iz Pečuha i tamošnje kulturne četvrti, turističkog brenda grada i regije. Danas smo ovdje kako bi ojačali društvene i kulturne veze s Osijekom i Osječko-baranjskom županijom. Planiramo aktivnosti s Osječkim kulturnim centrom povodom proslave 50. obljetnice prijateljstva Osijeka i Pečuha i radujemo se suradnji. Suradnji koja traje pola stoljeća i prijateljstvu dvaju naroda koje traje još duže.